Uzbuđenje u prvoj HNL. Poštivamo ih i radujemo se sljedećoj utakmici koju dočekujemo. Pa rekao bih otprilike u istom raspoloženju i oni su isto lagano prošli u kupu. Imaju gostujuću pobjedu u prošlom kolu isto kao i mi. I sigurno ne dolaze u Osijek bez ambicija. Međutim, mi imamo našu priču, našu filozofiju. Vjerujemo da smo bolja momčad i mogu vam obećati da ćemo i stožeri i igrači dati sve od sebe da postignemo pozitivan rezultat, a to bi za nas bilo isključivo pobjeda. Što se tiče igračkog kadra, svi koji su bili uključeni u prošle akcije i kupi prvenstvenu utakmicu u Koprivnici su spremni. Nažalost, ovi rekonvalescenti još uvijek su na poštednom u režimu. Prije svega Bočka je rekao bi da se njegov oporavak nešto ubrzava i da se nadamo da ćemo ga imati uskoro. Jugović Orša i Alen Grgić od prije. Nažalost, ni Pilj još uvijek nije spreman za ovu akciju. Opet ponavljam, koga nema, bez njega se može i mora. I tako se pripremamo za sutrašnju utakmicu. Dovoljno za uvod, idemo na pitanja. Vedran Drabek, Hrvatski radio. Treneru, ponovno slučajno je vjerojatno činjenica da mi još Goricu nismo dobili na domaćem terenu. E sad, s jedne strane, to može biti motiv, ali naravno i druge jute. Pa sve tradicije su ovdje da se ruše i sad sam čuo podatak da nikad nismo protiv njih zabili prvi gol, da uvijek oni povedu. Nadam se da se sutra to neće dogoditi tako. Ako promatramo samo prošlo kolo, jedini domaćin koji je uzeo bod je Istra protiv Hajduka, sve gostujuće momčadi su dobile. I kad idem na gostovanje i kad igramo kući, ne smatram da je to neka velika i krucijalna prednost. Međutim, kažem, vjerujem u momčad, vjerujem u individualnu kvalitetu NK Osijeka u ovom momentu i nadam se da ćemo to sutra pokazati na terenu. Dario Andraković, STV. Da, i se izazovni je utakmica sutra zbog Gorice Petranice, ali vjerujem za vas osobno da još jednom potvrdite da ste taj čovjek za ime trenera NK Osijeka. Svaka sljedeća utakmica je najvažnija u karijeri igrača i trenera, tako se pripremamo i za sljedeću utakmicu. Nisam pobornik nekih povijesnih utakmica, niti mislim da ću sutra poslije utakmice biti bolji trener, niti bolji čovjek nego što sam inače. Kažem, ne osjećam neki veliki pritisak. Što će se dogoditi u nedjelju ili subotu, Poslije utakmice vidjet ćemo. Nadam se da ću i dalje obavljati jednu od najvažnijih funkcija u nogometnom klubu Osijeka. Ako govorimo o sportskom sektoru, a i sami ćete se složiti da i voditelj škole, što sam i do sada radio, jedna vrlo, vrlo bitna funkcija. A kažem, vidjet ćemo šta će se izdogađati. Dario, izvoli dalje. Što je ono što ste, ajmo reći, ili najmanje ili najviše promijenili u momčadi? Nije tu bilo puno promjena u sastavu, ali dečki su igrali puno slobodnije i ajmo reći više napadački orijentirani, barem u Koprivnici. Pa nije tu bilo nekih velikih promjena, malo smo odigrali nešto direktnije prema naprijed. Želja mi je da puno više napadamo prostor prema protivničkom golu. A kažem, premalo je to vremena i premalo je utakmica iza mene da bih mogao donijeti neke konačne zaključke. Opet kažem, vjerujem u momčad. Sigurno da smo dobri, da smo jako dobri. Je sad pitanje koje je to nivo za šta smo mi spremni. Da li smo se spremni pohrvati sa vodećim momčadima do kraja prvenstva, što iskreno vjerujem. Kažem, prerano još suditi o tome. Da li Borkele Glaslavani? Borić je jedan sigurno od najopasnijih igrača koji Borica će imati nekakvog posebnog čuvara i ćete to rješavati više kolektivno. Momčadski šutalo se neki utakmic, sam pokazao kao odličan policajac za te protivničke najbolje napadače. Slažem se s tobom. Gorica ima dosta dobrih pojedinaca. Lovrić je sigurno jedan od najkvalitetnijih krilnih igrača i napadača u ligi, ima dobar šut, smislit ćemo već nešto kako ga zaustaviti.
bio sada ženski nogometni klub Osijek, eto i to je jedna zanimljiva poveznica kada je Lovrić u pitanju. Imamo li još pitanja, Dario, može dalje? I samo što najviše publiku oduševilo je to da kod vodstva vašega niste zatvarali igru, da se išlo po taj novi gol i sve, koliko je Momčaca spremna to ispratiti i snage, ajmo reći, za veći dio utakmice i dalje napadati ići po gol više, iako je naravno rezultat najbitniji. Pa sigurno da je rezultat najbitniji, nećemo mi niti sutra, niti smo u prošloj utakmici išli grlom u jagode. Vjerujem, sigurno na kraju dana ekipa koja zabije gol više da će pobijediti, međutim vrlo mi je bitno da ne primamo golove ili da primamo što manje golova i jedna kvalitetna obrana sigurno ključ uspjeha za sutra i za buduće utakmice.